Dobar dan, dobrodošli u Tesla's Light Note Show. Danas ćemo pričati o jednoj vrlo zanimljivoj temi koja se tiče svih nas. Svih. Jedan, dva. Znači, ta tema je od velike važnosti, a zove se inspirativna i lijepa glazba u prirodi koja će vas još pogurnuti dalje on kraj iskustva koje doživljavate hodajući divnim prostranstvima, divnim planinama. Jel bolje? Je, bolje je. Divnim, divnim, sve je divno. Ali dođu problemi. O čemu se radi? Radi se o problemima, bude teško, imaš 5 žuljeva, umoran si ko konj, gladan si, ne znam, svašta se nešto dogodi i tebi užitak hodanja postane zapravo patnja, ne užitak. Onda dolazi onaj trenutak o kojem ćemo danas pričati. Kada staviš u uši sluške, boing, i pustiš glazbu. Odjedanput sve mijenja oblik, izgled, okus, sve. I ono što je nekoć bilo teško, odjedanput postaje dobro. Novi adrenalin. Hej. Novi adrenalin je u tebi, nova snaga, novi. Taj osjećaj u tebi i ti ideš dalje. Mislim da je to super i danas ćemo pričati o tome. Pustit ću vam kao primjer kako to ljudi doživljavaju koji hodaju na jako velike udaljenosti. Jer kad hodaš od grafičara do blizneca, onda nekak nemaš ni feeling da te uopće treba mjuza jer se ne umoriš. Ali kad hodaš jako daleko, već 5, 6, 7, 10, 15, 25 dana, onda ti trebaju malo ipak neki poticaji, ne znam, LSD, acid, gljive, vutra, butra, ali ako nemaš, onda uzmeš, gledaj u mobitelu, šta je ovo, mjuza, sluške, 1+1 su 2 i slušaš. I sad ću vam pustiti primjer kako to ljudi doživljavaju kad hodaju long distance trailove, kako to izgleda u njihovim glavama kad si nabiju slušalice. Režija, molim, pustite isječke koje sam skupljao 3 godine. Molim vas. Evo sad će. Evo ga, poslušali smo te primjere i pogledali i mogli ste primijetiti jedan te isti obrazac, a to je da glazba na tim videima je vrlo sugestivna i vrlo, pa mogli bi se čak reći, malo i sladunjava, malo je, šta ja znam kakva je ta glazba, onako jednostavno emotivna. Pa da, kada ste već potaknuti da krenete na hodanje, ja ću vam lijepo iznijeti 3 pjesme, 3 glazbena broja koji ćete isto moći vidjeti uz iste scene i vidjet ćete razliku. Vidjet ćete da nije sva glazba dobra za prirodu i da neka glazba jednostavno bolje funkcionira uz te scene, uz te divote koje vi vidite, koje prolazite. Pa krenimo od primjera broj 3. Primjer broj 3 je Cattle Decapitation sa naslovnom pjesmom Forced Gender Reassignment. Teško je za pročitati. No,
unatoč tome što je teško za pročitati, nije teško za slušati. Pa pogledajmo prvi glazbeni primjer lijepe glazbe u prirodi. Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro. Recite vi šta god hoćete. Možete pričati do sutra, ali ovo je bilo dobro. Krenimo sa primjerom broj 2. Band se zove Cerebral Bore, a pjesma se zove The Bold Cadaver, ili ti ćelavi kadaver, Aleš. Oni ovdje zapravo govore o ćelavom ženskom kadaveru s kojim žele voditi ljubav. Pjesma je malo neobične teme, nisam baš naišao na mnoge pjesničke smjerove koji su dotakli se ovih tema, ali moram priznati da je romantična pjesma, unatoč svoj čudnovatosti. Uglavnom, poslušajmo primjer broj 2, Cerebral Bore sa pjesmom The Bold Cadaver u izvedbi Simfonijskog orkestra Minhenske filharmonije. Srećom pa je i sad dok ovo snijam 6 ujutro i neću imati problema sa spavanjem. Ali vidjeli ste da funkcionira. Vidjeli ste. To ne možete poreći ni vi, ni ja, ni nitko pametan na ovom svijetu. Dakle, ove scene prirode i ova glazba, molim lijepo, to je stvoreno jedno za drugo i to je divotica. Sljedeći primjer broj 1, koji je uvjerljivo najbolji. Band se zove Devourment, a pjesma Butcher the Weak ili Zakolji slabe. Nisam siguran koja je pozadina ovog benda, da li su oni nacisti, fašisti, komunisti ili nekakvi drugi maoisti, maocetugoisti ili neki isti ili različiti, ne znam. I morao sam staviti riječi po strani ovaj puta, jer i onako nisam razumio baš previše o čemu pjevaju, jer ne razumijem. I mislim da Butcher the Weak je jedna... I poslušajmo onda Devourment, Butcher the Weak u izvedbi finskog Helsinškog filharmonijskog orkestra pod ravnanjem dirigenta imena Juha Kankunen Botamunen Siktur Dokomar. Tak se zove. Gledajte, nemamo svi lijepa imena, nisu svi Nikola, Ivan, Marko. Neko se zove Juha, Gulaš, Porilu, imaš raznih inačica. No, nećemo skretati sa teme. Poslušajmo primjer broj 1, najizvrsniji primjer divne glazbe u prirodi popraćeno divnim scenama. Režija, molim.
Ovo je bilo... Dakle, naježio sam se, napadnete nakon toga medvjed, stari moj, to je divota, trgaj me, dobro mi je. Nakon ovoga mi je sve dobro. Inače, ja sam povjerovao u svijet demona nakon slušanja glazbe, ove koju smatram vrlo inspirativnom, ali to su nekakvi malo loši, malo onako slabiji trenuci, shvatio sam slab. Odaš po šumi u 3 ujutro i slušaš ovakvu glazbu i sad ti vjeruješ u demone. Odjedanput vjeruješ u demone, pa onda si glup. I to sam sam sebi rekao, glup si. I danas mi je bolje. Danas mi je bolje nakon nekoliko posjeta nekim ustanovama. Shvatio sam da mi je bolje i da mogu ponovno slušati ovu glazbu. Iako su rekli nemoj, evo ga. Drago pučanstvo ljudi, gledatelji ovog, brojni gledatelji ovog kanala, ovog podcasta. Hvala vam što ste sudjelovali. Ovo je zaista bilo dobro, protreslo me jako i nadam se da ste naučili životne lekcije neke, da ćete naučiti se pameti, da se u prirodi može slušati lijepa glazba. To je to. Duboko sam razočaran samim sobom, što uopće sam vam ovo ponudio. U svakom slučaju hvala vam i slušajte dobru glazbu. Srdačan pozdrav.